Ja ću samo jednu stvar istaknuti, ono što bih volio skrenuti pozornost na današnju raspravu vezano za izvješće o HRT-u. Kada me se pita za DORH, za Ustavni sud, pa ista praksa je i na HRT-u. Vi imate sada i istraživanje stranih novinara koji to pokazuju da im je nezamisliva razina cenzure i korupcije na HRT-u. A ono što je zanimljivo, oni su danas odlučili raspraviti o izvješćima HRT-a za 2019. 20. i 2021. I nije više problem, ljudi su se naviknuli da će oni pokušati izmanipulirati javnost, odnosno zataškati cijelu tu raspravu tako da će gurnuti u drugi plan na način da je stave u kasne noćne sate, pa možda neko neće to ni primijetiti. Mi govorimo o razdoblju Kazimira Bačića koji je završio pritvor zbog sumnje na kazneno djelo, odnosno ide i sada proces. Oni su sada išli na beskrupulozan način, iskorištavajući djecu, gurajući po 6 puta dnevno provokativan materijal vezano za woke ideologiju, ne bi li se na takav način skrenula pozornost sa onoga što se danas događa na HRT-u. Događa se cenzura, događa se presude za cenzuru, događa se odlazak kvalitetnih novinara, događa se korupcija. I to je isti princip rada i na HRT-u, očito i sa DORH-om, sa Ustavnim sudom smo već imali prilike to vidjeti. Zato kažem da je Hrvatska, nažalost, danas postala kazamat HDZ-a.